Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, dobrodošli u Dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama i danas donosimo pregled najvažnijih vijesti s vašeg područja. HDZ, pobjednik nedjeljnih izbora za vijeće mjesnih odbora na području grada Virovitice. Osvojili su ukupno 80% mandata, no izgubili Čemernicu gdje je najviše mandata osvojio SDP. Na mjesnom groblju u Turnašici obilježena 28. godišnjica smrti prvog potpredsjednika Sabora Stjepana Sulimanca Štefine. Bio je seljak, pučki tribun i državnik, te skroman i samozatajan čovjek. Grabrovnica, domaćin 39. susreta folklora. Nakon dvogodišnje korona pauze, uz domaćine u tradiciji pjesme i plesu uživali i brojni gosti. Na nedjeljnim izborima za vijeća mjesnih odbora na području grada Virovitice najviše mandata osvojila je Hrvatska demokratska zajednica. Birala su se vijeća 14 mjesnih odbora, a svoje su liste kandidirale samo 3 stranke. Za mjesni odbor u Jasenašu nije bila istaknuta niti jedna lista uz obrazloženje da se radi o manjem mjesnom odboru. Od 13 mjesnih odbora u kojima su se natjecali, HDZ je pobjedu odnio u njih 11. U Golom Brdu pobjedio je HSPD, a u Čemernici SDP. Od ukupno 79 mandata, HDZ je osvojio 63, odnosno 80% glasova. Hrvatska stranka pravne države ostvarila je 11% glasova, što je 9 vijećničkih mandata, i SDP 7 mandata, odnosno 9% glasova onih koji su izašli na izbore. A ukupno je glasalo 1795 birača, što je tek 10% biračkog tijela. Hrvatska demokratska zajednica je osvojila skoro sve mjesne odbore, znači sve gradske i prigradske, osim što smo Hrvatska stranka pravne države osvojila je, znači, Golo Brdo. Oni su i dobili 10 glasova više, tako da će oni vjerojatno birati predsjednika. I Socijalna demokratska partija Virovitice osvojila je Čemernicu, tako da smo evo izgubili Čemernicu. Evo, mi smo rekli da nakon ovih službenih rezultata napravit ćemo ovaj tjedan analizu što se to desilo na mjesnom odboru Čemenica, zbog čega građani nisu dali povjerenje dosadašnjem predsjedniku i članovima vijeća mjesnih odbora Hrvatske demokratske zajednice, i poduzet ćemo određene političke aktivnosti kako bismo jednostavno uklonili te prepreke, odnosno kako bismo poslušali građane što građani žele u tim mjesnim odborima. Čestitke svima koji su se kandidirali za vijeća mjesnih odbora, jer to su ljudi koji ipak misle na dobrobit drugih. Ja čestitam svim članovima Hrvatske demokratske zajednice i simpatizerima koji su dali glas Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Zahvaljujem se, jer sljedeće 4 godine čeka nas veliki broj niz aktivnosti s obzirom i na velike projekte koji bi se trebali realizirati u gradu Virovitici, s obzirom na najavu tih projekata, znači iz nekoliko tih sfera financiranja, a s druge strane i ova sada ekonomska kriza, znači povišanje cijena energenata, stavili su pred nas neke nove izazove s obzirom i na same troškove koje imamo u našem gradu. Na mjesnom groblju u Turnašici obilježena je 28. godišnjica smrti prvog potpredsjednika Hrvatskog sabora Stjepana Sulimanca Štefine. Bio je seljak, pučki tribun i državnik, te skroman i samozatajan čovjek, duboko promišljenim i nadahnutim govorima osvajao je srce i pozornost brojnih slušatelja. Svojim je angažmanom, djelovanjem i dužnošću postao jedan od najrječitijih govornika, a kao najstariji zastupnik 30. svibnja 1990. godine otvorio je osnivačku sjednicu višestranačkog Hrvatskog sabora kojom je i presjedao. Od njegove smrti 19. svibnja 1994. godine brojna izaslanstva svake mu godine odaju počast na njegovu posljednjem počivalištu. I 28 godina nakon smrti u njegovom rodnom kraju svi ga se s ponosom sjećaju. Stjepan Sulimanac bio je hrvatski političar i prvi potpredsjednik višestranačkog Hrvatskog sabora. U njegovoj rodnoj Turnašici i danas mu brojna izaslanstva odala počast. Danas smo obilježili 28 godina od smrti prvog potpredsjednika Hrvatskog sabora Stjepana Sulimanca,
čovjeka koji je cijeli svoj život dao boreći se i za Hrvatsku i za hrvatski narod u ostvarenju vjekovnog sna, a to je bila neovisna slobodna država Hrvatska. Zbog toga je bio i progonjen i osuđivan od ondašnje komunističke vlasti, ali nikada nije zanijekao svoju ljubav prema Hrvatskoj, niti je ikada pokleknuo pred neprijateljem. Bio je budnica hrvatskog naroda na cijelom prostoru. Hrvatska domovina je imala čovjeka koji je otvorio prvi saziv Hrvatskog sabora kao najstariji vijećnik i postao je njegov potpredsjednik. Boreći se za seljačka prava, za ljudske pravice, za ideju o slobodnoj Hrvatskoj, sav svoj život je uložio u taj ideal. Solimanca se sjećaju kao čovjeka iz naroda, borca za neovisnu Hrvatsku koji je, iako prvotno član Hrvatske seljačke stranke, prepoznao trenutak rađanja Hrvatske države i stao uz prvog hrvatskog predsjednika Franju Tuđmana. Njegove preokupacije i ciljevi koje je zajednički dijelio sa doktorom Franjom Tuđmanom jasno je artikulirao u svim našim mjestima osnivajući ogranke i šireći pokret za hrvatsku domovinu. Stjepan Sulejmanac bio je utemeljitelj Hrvatske demokratske zajednice u Podravini, gdje je 90. godina prošlog stoljeća osnivao lokalne ogranke. Dva puta je robijao zbog Hrvatske, a pozornost je privlačio svojim govorima u kojima je uvijek isticao vjernost domovini. Jasno je proklamirao ciljeve koje je dr. Franjo Tuđman stavio pred sve članstvo, ali u svojim programskim deklaracijama jasno je rekao što nam je cilj. Biti njegov sljedbenik je izuzetna čast. Danas smo se pokloniti također još zadovoljstvo govoriti o njegovim djelima. Uz političara koji je proistekao iz seljačke stranke, on je bio osnivač i pokretač Hrvatske demokratske zajednice i na tomu mu iskreno hvala. Osim političkim radom, Stjepan Sulejmanac bio je i plodan pisac koji je od mladih dana objavljivao tekstove u različitim časopisima i glasilima. Autor je nekoliko knjiga, a njegov život i djelo kao istinskog narodnog tribuna u suvremenoj hrvatskoj povijesti i danas inspirira mnoge. U Grabrovnici su u organizaciji tamošnjeg kulturno-umjetničkog društva Petar Preradović proteklog vikenda održani 39. susreti folklora. Uz 7 kulturno-umjetničkih društava koje su svojim nastupima obogatili taj nakon korone dugo očekivani susret, bili su i brojni gosti, pa pjesme i plesa nije nedostajalo. Na 39. susretima folklora u Grabrovnici sudjelovalo je 7 kulturno-umjetničkih društava iz Starogradačkog Marofa, Ždale, Prugovca, Kalinovca, Novog Virja te udruga umirovljenika općine Pitomača i domaćin Grabrovnica. Ovo za naše selo znači puno jer Grabrovnica ima bogatu folklornu tradiciju. Ovo su 39. susreti folklora. Znači nisu se baš svake godine održavali, ali prvi su bili održani 1978. Posljednji su bili 2018. i nakon toga trebali su biti 2020. ali je došla korona pa je nas je to malo omela. I sad nam ovo jako puno znači. Evo konačno smo došli na svoje da se možemo družiti, da možemo pjevati, plesati i prenositi narodne običaje na mlađe naraštaje. Među 7 udruga koje su predstavile svoj lik i djelo, bio je i Kut Ždala iz Prekodravlja na granici s Mađarskom, koji ističe dobru prekograničnu suradnju te u svojim pjesmama i plesovima uz podravsku glazbu predstavljaju i mađarski čardaš. Inače, naš kud je službeno registriran 2008. godine, ali postoji stoljetna tradicija njegovanja plesa i pjesme različitih običaja, a ova knjiga koja je napisana, ja sam autorica te knjige, ona obuhvaća sve te običaje i pjesme i plesove koji se tamo, kao i su se nekad pjevali i koji se i dan danas pjevaju, a kao učiteljica to nastojim prenijeti i na mlade generacije, tako da vodim u selu i mali folklor. Dugotrajni trud udruga na području općine Pitomača još jednom je pokazao kako ništa, pa ni korona, ne može uništiti kulturu života, rada i tradiciju. Među zainteresiranima za tradiciju Podravine, Pitomače i Grabrovnice sve je više i mlađih naraštaja.
Kako smo počeli nakon ove korone obilaziti sve naše udruge i njihova događanja, zapravo smo se vrlo pozitivno i ugodno iznenadili koliko zapravo male djece, ali i mladih ljudi je uključeno i sigurno možemo reći da dokle god naše udruge u kulturi djeluju, da dotle će biti i naše kulture života i rada živuće i da naš kulturni turizam zapravo će i dalje biti u razvoju i sigurno neće biti zaboravljen. Iako se susreti održavaju već gotovo 4 desetljeća, neki kudovi prvi su put u Grabrovnici. Kud Širine ima tradiciju od 2004. godine, znači punoljetni smo ove godine, s tim da je nekada kud postojao od 1924. ali su bili prekidi u radu više puta. Važno nam je da njegujemo našu tradicionalnu glazbu, da sačuvamo te stare napjeve. Njih onda naša voditeljica obrađuje i mi ih pjevamo i snimamo, s njima nastupamo. Uz to njegujemo i sakralnu glazbu, ponekad klasičnu. Neki kudovi su u Grabrovnici redovni gosti. Već smo nekoliko puta mi nastupali pred 10-15 godina, tako da su nas pozvali. Sada evo pa, posle korone, da se malo obdružimo. Mi ne mremo folkloraši bez jedni bez drugih. To je izvorni folklor. Uglavnom imamo materijala dosta istraženoga. Do sad smo istraživali 20 godina. Imamo materijala za 50 godina. Dok smo još imali od koga učiti. Sad je više to. Znači, to je prugovački folklor koji se izvodio Prugovcu. Sve je to za ovaj dio Podravine u nijansama malo tu. Različito, jer na ova sela Grabovnica, Prugovec, Katalene i to, tu se vidi utjecaj i u običajima i u folkloru, utjecaj bilo gore. Uz plesne susrete u Grabrovnici se mogao posjetiti i Petrov vrt, dio interpretacijskog centra rodne kuće Petra Preradovića. Ostaje nam još pogledati vremensku prognozu. Meteorolozi kažu da će sutra u prvom dijelu dana biti promjenjivo oblačno, ponegdje još s malo kiše ili ponekim pljuskom. Potom uz postupno kidanje na oblake, poslije podne je izgledno sunčanije, samo još rijetko uz mogućnost za pljusak. Puhaće slab i umjeren sjeveroistočni i sjeverni vjetar. Na Jadranu umjerena, ponegdje i jaka bura s olujnim udarima, osobito pod Nove Lebite. Najniža jutarnja temperatura bit će između 10 i 15, na Jadranu od 15 do 20, a najviša dnevno uglavnom između 22 i 27 Celzijevih stupnjeva, u gorju malo niže. Atmosfera će se nad Hrvatskom nastaviti stabilizirati pa će prevladavati razmjerno povoljni biometeorološki uvjeti. U odnosu na prethodni dan, većina ljudi će imati bolji san te biti odmornija i bolje koncentracije pri umnim i tjelesnim aktivnostima. I raspoloženje će se poboljšati, a kronični bolesnici će lakše podnositi svoje bolesti. Idućeg će dana prevladavati sunčano. U subotu je izgledan porast na oblake sa sjeverozapada, ponajprije u središnjim i istočnim predjelima s pljuskovima i grmljavinom. Vjetar uglavnom slab, u četvrtak na Jadranu umjeren sjeverozapadni, a u subotu na kopnu sjeverni i sjeverozapadni. Jutra na kopnu će biti osjetno svježija, a danju postupno sve toplije. Temperatura na Jadranu bit će bez znatnije promjene. I bilo je to sve za danas, gotov je dnevnik. Hvala vam na pozornosti i do sutra. Lijep pozdrav!